Domagoj i Josipa mladi su pametni i sposobni, ali nažalost nezaposleni. Svoju priliku traže na zahtjevnom tržištu rada, od danas i s novim referencama znanja i vještina. Dobili su naime diplome nakon završene edukacije iz informatike. Ja mislim se ipak baviti računalstvom na fakultetu, upisati računalstvo, jer ono, to je zanimanje, ono, posao u budućnosti. Informatika se uglavnom zastupa sad više manje u gotovo svakom poslu, tako da ono, nema sumnje da će i najmanje do servisa općenito obilazaka firmi servisirati ovoga, i tako da informatika je ono, za mene odabir. Pa naučila sam dosta toga, znači rad u Wordu, Excelu, Access kao baza podataka, prezentacije. Dobro, mislim, to smo znali ono nešto i u školi što smo učili, a sad smo baš nadopunili to znanje. Gdje ćete ga primijeniti? Pa nadam se u daljem poslu i budućnosti, nadam se da će mi to dobro doći. Vjeruju kako će od novih znanja profitirati i ostalih 27 polaznika edukacije za operatera na PC-u, koju je u okviru projekta LIPA, lokalna inicijativa za poduzetničku aktivaciju, za mlade proveo Požeški područni ured Hrvatskog zavoda za zapošljavanje u suradnji s lokalnim partnerstvom za zapošljavanje. U projektu LIPA pružili smo priliku mladim nezaposlenim osobama, znači do 29 godina starosti, da završi osposobljavanje za operatera na PC računalima. Naime, u društvu se smatra da mlade nezaposlene osobe da znaju sve iz informatike, da se znaju koristiti računalima, i to je uglavnom tako. Međutim, ako mlade osobe to nisu naučile tijekom svog školovanja, nisu to samostalno naučile, one postaju nesigurne. A svjesni smo da su nam vještine iz informatike danas jednostavno sastavni dio pismenosti. Više ne možete ni kod liječnika otići da ne znate se naručiti putem e-maila, i zbog toga smo se mi odlučili na ovu edukaciju. Partner na projektu bilo je Pučko otvoreno učilište Obris iz Požege, koje je i organiziralo provedbu obrazovanja polaznika. Danas kad je situacija u Hrvatskoj ovakva kakva je, da sami polaznici su vrlo često neodlučni ili su već nekud otputovali, u ovu edukaciju uključilo se 28 polaznika. Trenutno 21 je završio, odnosno završit će edukaciju, i to je nešto što je jako lijep podatak. Isto tako, ovi ljudi koji su izašli iz edukacije najčešće su se zaposlili, pa iz tog razloga nisu više pohađali edukaciju, što je stvarno, ono, rekli bi, skoro presedan u ovim današnjim vremenima. Iako su tijekom svog srednjoškolskog obrazovanja stekli osnove iz informatike, svi su polaznici ove projektne edukacije nadogradnju tih znanja shvatili ozbiljno i uspješno položili sve ispite. Oni su zapravo prošli sva ona područja koja se prolaze za stjecanje ECDL certifikata. Ono što smo i mi rekli i što smo kao učilište htjeli im prenijeti, da je ovo tečaj s kojim hrabrije mogu nastupati pri traženju radnog mjesta, gdje mogu zaista biti sigurni da mogu iza tog dokumenta stati. Stečenu kvalifikaciju mogu odmah upisati i u elektroničku radnu knjižicu u Zavodu za mirovinsko osiguranje. A kako se trendovi u IT sektoru mijenjaju gotovo na dnevnoj bazi i informatika u svojim bezgraničnim dosezima konstantno napreduje, edukacija je neminovna, poručuje Ivan Lozančić, mladi poduzetnik i uspješni IT poslodavac iz Osijeka. Što biste poručili ovim mladim ljudima? Kako da ustraju u daljoj edukaciji, kako da napreduju, kako da to znanje koje su stekli primjene zapravo? Pa prvo da vjeruju u sebe, da ne odustaju, traže ono što im najviše odgovara i konstantno se educiraju. Pa ja sam u tome od osnovne škole zapravo, ali tvrtka je od 2012. Postoje vrlo uspješno, 80-ak ljudi i dobro guramo. Jel? Koje su osnovne djelatnosti firme? Programiranje, dizajn, izrada aplikacija i eto, to je to. Na kojem ste tržištu prisutni? Osim hrvatskog, američko, britansko, njemačko, švicarsko. Ivanovo iskustvo čuli su na prigodnom predavanju svi polaznici edukacije u okviru projekta LIPA. Bilo bi lijepo, poručio im je Ivan, kada bi stečena znanja i vještine imali priliku primijeniti u Hrvatskoj. Nema nikakve potrebe ići van, to je istina, osim zbog edukacije i nečeg privremenog. Mislim da ću otići negdje van i nadam se da će mi stvarno zaista to dobro doći i da ću se baviti dalje s tim poslom. Provedbu projekta LIPA, lokalna inicijativa za poduzetničku aktivaciju, ukupne vrijednosti 1.225.469 kuna, u potpunosti financira Europska unija iz Europskog socijalnog fonda putem operativnog programa Učinkoviti ljudski potencijali, lokalne inicijative za poticanje zapošljavanja, faza 3.